Sura 101. El Karija, smak svijeta. Objavljena u Meki 11 ajeta. U ime Allaha milostivog, samilosnog. Smak svijeta. Šta je smak svijeta? I šta ti znaš o smaku svijeta? Toga dana će ljudi biti kao leptiri raštrkani, a planine kao šarena vuna iščupana. Onaj u koga njegova djela budu teška, u ugodnu životu će živjeti, a onaj u koga njegova djela budu lahka, boravište će mu bezdan biti. A znaš li ti šta će to biti? Vatra užarena. Allahu ekber.